Ispred nas su prijateljske utakmice hrvatske nogometne reprezentacije protiv Kolumbije, prva koja se igra s četvrtka na petak i ona druga koja se igra 1.4. na 1. april protiv Brazila. Naravno, u tim utakmicama izbornik će biti Zlatko Dalić, kao i na svjetskom prvenstvu u Americi, ali se sve više spominje pitanje tko će biti nasljednik Zlatka Dalića, zato što Zlatko Dalić još uvijek nije produžio ugovor sa HNS-om i sve više se rađa nekako sumnja da će Zlatko Dalić ostati na klupi reprezentacije nakon svjetskog prvenstva u Americi. Zlatko Dalić znamo da je najbolji hrvatski izbornik u povijesti po rezultatima, ima osvojeno srebro iz Rusije, ima osvojenu broncu iz Katra, finale Lige nacija. Jedino što mu nekako nedostaje je rezultat na europskim prvenstvima, tu nije imao nekog opipljivijeg rezultata, pogotovo na zadnjem europskom prvenstvu kada smo ispali s onim nesretnim pogodkom Italije, ali mislim da smo već i prije ispali kada smo kiksali protiv Albanije. No, međutim, ne možemo mu osporiti da je najuspješniji izbornik u hrvatskoj povijesti. Nekad smo se slagali sa njegovim odlukama, pozivima igrača u reprezentaciju, nekad se nismo slagali, nekad smo se slagali sa njegovim taktičkim varijantama, nekad se nismo slagali, ali ne možemo mu osporiti da najviše veselja smo imali pod njegovim mandatom što se tiče hrvatske nogometne reprezentacije. E sad, da li bi on trebao nastaviti nakon svjetskog prvenstva voditi hrvatsku nogometnu reprezentaciju ili ne, to ćete mi vi naravno napisati u komentarima, da li bi htjeli da on nastavi ili ne, a mi ćemo se baciti nekako na imena koja se spominju kao potencijalni nasljednici Zlatka Dalića. Prvo ime koje se spominje i nekako se zaziva je bivši izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Slaven Bilić, koji je prije nekih 20-ak godina vodio hrvatsku nogometnu reprezentaciju dok je najveća zvijezda naša u reprezentaciji Luka Modrić još bio mladić. Znamo da je tada Hrvatska igrala jako dobar nogomet, lijep za oko, ali nije bilo u nekom rezultatskom smislu to dobro. Sjećamo se svi i onog tragičnog poraza protiv Turske, gdje možda kasnije u Rusiji i Katru nam se to vratilo, ali bilo kako bilo, ne možemo reći da je Hrvatska igrala loše pod Slavenom Bilićem. Slaven Bilić sada već dugo nema neki mandat kao trener, on je sada aktualni voditelj emisije Neuspjeh prvaka, gdje smo nedavno imali prilike gledati intervjue od Luke Modrića, kapetana hrvatske nogometne reprezentacije, i Zlatana Ibrahimovića. To je to što se tiče nogometa, ali bile su tu i neke druge veličine iz svijeta sporta kao što su Novak Đoković, Janica Kostelić i tako dalje. Što se tiče Slavena Bilića, mislim da on ima ono nešto što treba imati izbornik, pogotovo kada se priča o odnosu sa igračima. Mislim da tu jako dobro kotira, a i već je vodio reprezentaciju i zna jako dobro što je hrvatska nogometna reprezentacija. Kao drugo ime na ovoj listi spominje se sadašnji izbornik U21 reprezentacije Ivica Olić. Da li je Ivica Olić dorastao zadatku da bude izbornik A selekcije hrvatske nogometne reprezentacije? Iskreno, ja osobno nisam baš siguran da bi to bio dobar izbor za nasljednika Zlatka Dalića. Treće ime koje se spominje na ovoj listi je Vedran Čorluka, pomoćnik Zlatka Dalića u sadašnjem stožeru i osoba od velikog povjerenja Zlatka Dalića. Vedran Čorluka je brusio zanat svoj uz Zlatka Dalića, jako dobro poznaje reprezentaciju i sve igrače unutar reprezentacije i s obzirom na to mislim da tu možemo mu dati plus. Ali ima jedan ozbiljan minus, a to je iskustvo. Vedran Čorluka do sada nije vodio u seniorskom nogometu nikakav ozbiljan klub, nego je brusio, kao što smo već rekli, svoj zanat uz Zlatka Dalića. Još jedno ime se pojavilo na ovoj listi potencijalnih kandidata za nasljednika Zlatka Dalića, a to je ono Igora Tudora. Igor Tudor je trenutno
trener Tottenhema, pokušava spasiti Tottenham od ispadanja iz Premier lige. Nažalost, nedavno je čuo tu užasnu vijest da mu je preminuo otac, tako da ovim putem mu izražavamo sućut. Igor Tudor je do sada vodio neke velike klubove kao što su Marseille i Juventus. Znamo da ima pristup onako dosta tvrd. Da li bi to bilo dobro za reprezentaciju ili ne, to ne možemo nikako znati dok ne bi sjeo na tu klupu Hrvatske nogometne reprezentacije, ali da ima prijeko potrebno iskustvo, to mu nitko ne može osporiti. Sigurno ga ima i kao igrač trenirao je pod nekim velikim trenerskim imenima i kao sada trener vodio je neke velike i ozbiljne klubove, a koliko smo čuli i jako dobro kotira unutar HNS-a. Tako da, eto, komentirat ćete mi vi da li bi voljeli vidjeti možda Igora Tudora na mjestu nasljednika Zlatka Dalića. Tu su se pojavila još neka imena poput Sergeja Jakirovića koji trenutno radi fenomenalan posao u Championshipu sa Hull Cityjem, a isto tako u jednom intervjuu je izjavio da bi volio voditi jednom hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Također nešto se spominje i Nenad Bjelica koji trenutno je bez angažmana, ali mislim da nekako kada uzmemo cijelu ovu listu, mislim da njih dvojica imaju nekako najmanje šanse da naslijede Zlatka Dalića ukoliko Zlatko Dalić ne potpiše novi ugovor, odnosno ne odluči nastaviti kao izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije. Vi ćete mi naravno iskomentirati kako vi vidite ove potencijalne nasljednike Zlatka Dalića, ko je po vama glavni favorit, ko ima najmanje šanse, a mi idemo iskomentirati malo ono što nismo iskomentirali, a to su novi dresovi Hrvatske nogometne reprezentacije za nadolazeće svjetsko prvenstvo, koji su povukli onako dosta kontroverzi među navijačkim pukom. Ima dosta komentara ljudi da nisu baš zadovoljni sa dizajnom, ali ono što moramo napomenuti je da Hrvatski nogometni savez ovoga puta nije mogao se uplitati u sami dizajn i davati neke sugestije zato što im ističe ugovor sa Nikeom i nakon svjetskog prvenstva Hrvatsku nogometnu reprezentaciju će oblačiti Adidas, tako da zbog toga Hrvatski nogometni savez nije mogao davati nikakve sugestije što se tiče ovih dresova za svjetsko prvenstvo 2026. Naravno, mišljenja su uvijek podijeljena kao i uvijek. Imamo standardnu varijantu, onu bijelu sa kockicama koja ima tu po sredini jednu bijelu traku sa velikim Nike znakom i grbom Hrvatskog nogometnog saveza. Drugi dres je identičan, samo što su kockice plave, tako da osobno mislim da do sada kad god su izlazili novi dresovi uvijek su povlačili neke kontroverze, ali s vremenom smo se nekako navikli na njih. Ono što je meni najbitnije je da su ostale kockice jer svi nas znaju po kockicama. Kockice su simbol Hrvatske nogometne reprezentacije i Hrvatske općenito. Cijeli svijet prepoznaje Hrvatsku kroz te kockice i meni je drago da su te kockice na dresu. Sad, da li su one manje, veće, to mi toliko nije bitno. Bitno mi je da smo prepoznatljivi i da smo ostali nekako vjerni sebi, odnosno dresu kakvog imamo kroz povijest, kakvog smo imali na svim mogućim natjecanjima, od ovog dresa kojeg vidite iza mene, pa do mnogih dresova koje su nosili hrvatski nogometni reprezentativci. Kada se sjetimo i ovaj zadnji dres koji je na sebi imao one velike kocke, u startu su bila razmišljanja dosta negativna. Kasnije kada su ljudi malo uživo vidjeli taj dres i priviknuli su se, onda su ta neka negativna razmišljanja malo splasnula. Tako mislim da će biti i sa ovim novim dizajnom, ali opet kažem, još uvijek ga nemamo u rukama,
a sigurno ću ga nabaviti, tako da kad ga budem vidio uživo onda ću moći dati svoju pravu ocjenu što mislim o tom novom dresu za svjetsko prvenstvo 2026. A naravno isto tako i vi ćete mi reći u komentarima što vi mislite o novim dresovima hrvatske reprezentacije za nadolazeće svjetsko prvenstvo 2026. Toliko od mene za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav od Dede.